Prije nego krenem bi zapravo htio samo prikazati neko okruženje u kojem se nalazimo. Znači sve burze u ovoj našoj regiji su nekako minijaturne u odnosu na velikane, na Ameriku da ne spominjemo, ali zapravo zapadnu Europu. I cilj svima nama je da zapravo razmak između ovih s desne strane i ovih s lijeve strane grafa bude što manji. I jednako tako ako gledamo likvidnost, slika je slična i zapravo nam je cilj svima nama napraviti sve što je u mogućnosti da se što više približimo onima na lijevoj strani. Ono što smo mi zapravo prepoznali, da globalni trendovi idu u smjeru ETF-ova. Evo čuli smo i ranije na panelu da je u Americi već broj ETF-ova prerastao broj dionica uvrštenih na burzi. Znači ti trendovi koji vidimo u svijetu ETF-ova su neminovni i samo je pitanje vremena kad će se oni preliti na burzu. Zapravo mi smo htjeli biti jedni od predvodnika tih trendova. Zasad Amerika je ta koja predvodi trendove. Vidimo da zapravo u zadnjem desetljeću, pa čak i duže, značajan dio kapitala koji je bio investiran u tradicionalne fondove se postepeno seli u ETF-ove. ETF-ovi su postali nekakav sinonim za pasivno ulaganje, ali vidjet ćemo da zapravo i u posljednje vrijeme oni postaju i sve više nekakav alati za aktivno ulaganje. Pa tako ti postoci pasivnih strategija u ukupnoj nekakvoj investiranoj imovini sve više i više raste. No ono što se ovdje ne vidi je da zapravo u zadnjih par godina taj udio aktivnih ETF-ova sve više i više raste i on je u postotku još vrlo mali, ali sve više i više raste i u postotku nekakvom broja ETF-ova koji dolaze na tržište, taj aktivni segment ima sve veći značaj. Što nam to pokazuje? To nam pokazuje da su ETF-ovi prepoznati zapravo ne samo kao simbol indeksnog ulaganja i pasivnog ulaganja, nego zapravo kao simbol jednog proizvoda koji je zapravo najefikasniji mogući proizvod da bi se ulagalo u određenu tržišnu temu za širok spektar investitora, pa kako malih ulagatelja, tako i na kraju krajeva institucionalnih ulagatelja. U Europi su ti trendovi nešto sporiji, nešto su kasnije krenuli, ali ono što možemo vidjeti na ovom grafu je da su zapravo vrlo konzistentni, da su uplate u ETF-ove sve veće i veće iz godine u godinu. I ono što možemo primijetiti da je u godinama kada smo imali turbulencije na tržištu, volatilnost i pad tržišta, nijednu zapravo godinu nismo imali neto outflow iz ETF-ova, nego isključivo priljeve. Ono što zapravo vidimo ovdje da sa strane burzi, taj inflow je dosta koncentriran u svega nekoliko burzi u Europi. Ako Ameriku ostavimo sa strane, nekoliko burzi u Europi se zapravo specijaliziralo za ETF-ove i tu vidimo da je udio trgovine ETF-ovima u ukupnom prometu onako negdje iznad 10%, dok većina zapravo europskih burzi ima puno niže stope trgovanja ETF-ovima. I ponosni smo da je Hrvatska se tu sve više približava ovom desnom zapravo dijelu i da su ti prometi svake godine sve veći i veći. Ono što nije tako dobro i što nije zapravo pozitivno za Europu je to da to trgovanje i svi ti inflowi koji dolaze u europske ETF-ove sve manje i manje idu u europsko gospodarstvo. Znači, S&P je postao nekakva mantra za ulaganje gdje mnogi ulagatelji isključivo gledaju na američko tržište, isključivo gledaju S&P, zato što je S&P zadnje desetljeće ili čak duže zaista bilo sjajno ulaganje. Naravno, tamo su koncentrirani tehnološke inovacije i velike tehnološke kompanije koje su u posljednje vrijeme zapravo drajvale taj prinos, međutim, iz perspektive Europe, zaista bi se taj kapital koji postoji, značajan jedan kapital, trebao više investirati u europsko gospodarstvo. Isto tako ako gledamo iz perspektive regije, spominjale su kolege ranije štednju koja nije mobilizirana, a visoka je u svim ovim regionalnim zemljama.
da se ona treba nekako upogoniti, ali u velikoj mjeri da bi to bilo u korist razvoja lokalnih, regionalnih, na kraju krajeva europskog gospodarstva. U tom kontekstu smo mi osmislili našu strategiju. Znači, naša ideja je povezati ova regionalna tržišta i omogućiti zapravo regionalnim investitorima da ulažu u regionalne zemlje na jedan vrlo jednostavan, transparentan i troškovno efikasan način. Znači, što mi želimo? Da Rumunj može vrlo jednostavno investirati u Hrvatsku ili da Slovenac vrlo jednostavno može danas sutra investirati u Poljsku. Isto tako da mali ulagatelj ili institucionalni ulagatelj koji je baziran u bilo kojoj zemlji zapadne Europe vrlo jednostavno može dobiti pristup ovoj regiji. Ova regija je atraktivna, to pokazuju i prinosi koje su ostvarili naši ETF-ovi od kada smo ih pokrenuli. Kao što vidite, razine prinosa koje su ostvarene se mogu mjeriti sa najboljim indeksima na svijetu, a kamoli u Europi. Međutim, ono što sprečava po našem mišljenju investitore da jače zakorače u ovu regiju je to što je ona mala, što je relativno slabo likvidna i što u njihovoj ukupnoj alokaciji u portfelju jednostavno nema smisla raditi nekakav stock picking na ovim tržištima pojedinačan u svakoj zemlji zasebno, kada je ukupna izloženost možda tom portfelju 1, 2, 3, 5%. Međutim, ako postoji jedan proizvod kroz koji to mogu napraviti vrlo jednostavno, ući i izaći po potrebi, mislim da će oni prepoznati da ova tržišta imaju puno potencijala i da se isplati jedan dio nekakve globalne alokacije alocirati na ova tržišta. Ovi trendovi su vidljivi i po uplatama u naše ETF-ove. Vidite da početci su bili nekako skromni, ali što smo više dodavali proizvoda i što smo fondove uvrstili na više tržišta, trenutno su oni uvršteni na tržištima Hrvatske, Slovenije i Rumunjske. Plan nam je zapravo proširiti i spektar proizvoda i spektar tržišta na kojima su proizvodi listani, tako da možemo prikupiti što širu bazu investitora, ali vidite da je zadnjih nekoliko godina zapravo imamo vrlo snažan trend po pitanju uplata i trenutno u ETF-ovima upravljamo sa oko 130 milijuna eura. Po broju klijenata su možda u zadnje 2 godine vidi još veći skok gdje imamo trenutno preko 5000 klijenata, ali ono što smo posebno ponosni je zapravo da je jedan jako veliki udio od preko 40% dolazi iz zemalja koje nisu Hrvatska i time smo mi napravili jedan veliki korak u internacionalizaciji našeg poslovanja, ali isto tako i omogućavanja pristupa stranim investitorima, domaćem tržištu, odnosno regionalnom tržištu. Ako gledamo promet, trendovi su opet slični. Krenuli smo od nekakvih skromnih razina na Zagrebu, da bi do danas oni značajno višestruko skočili i tome su se Zagreb i dalje dominantno tržište za naše ETF-ove, ali ponosni smo da se i Rumunjska i Ljubljana sve više uključuje i tamo vidimo i dalje još puno potencijala i iako moramo i puno raditi na edukaciji investitora da ovi proizvodi postoje i zašto su oni dobar izbor za izlaganje ovim tržištima. Ono što bi ovdje htio posebno istaknuti je taj case study koji imamo zapravo u Zagrebu gdje možemo vidjeti da ponudom kvalitetnih proizvoda s vremenom tržište to prepoznaje i vidimo da je zagrebačko tržište od tržišta koje uopće nema ETF-ove i zapravo udio prometa ETF-ovima na zagrebačkoj burzi je bio 0. U prvoj polovici ove godine smo došli do 11%, što ako se sjetite onog grafa koji sam prikazivao ranije, nas zapravo svrstava na tržišta koja su, ajmo reći, relativno specijalizirana za ETF-ove i zapravo ti brojevi u relativnom smislu su vrlo usporedivi sa razvijenim ETF tržištima u Europi. Ono na čemu trebamo raditi je da se apsolutni brojevi također dižu, ali moj nekakav ključni zaključak ovdje je da je ključna prepreka ovim tržištima u
većem pristupu investitorima to što nema dovoljno zanimljivih prilika. Primjer naših ETF-ova pokazuje da ako ponudimo ulagateljima zanimljive proizvode na kojima se mogu ostvariti atraktivni prinosi, da s vremenom će ulagatelji doći. I to isto vrijedi i za zanimljive IPO-ove, znači kada je priča investicijska dobra, kapital će nekako naći put do toga i ono na čemu moramo raditi svi zajedno da takvih priča ima što više. Bilo to ETF-ovi, bilo to pojedinačne kompanije koje će danas sutra biti dio ovih ETF-ova. Eto, to je neka moja poruka za kraj i ovdje sam samo prikazao zapravo ponude naših ETF-ova trenutno. Znači hrvatske dionice, slovenske dionice, rumunjske dionice, rumunjske obveznice i money market fond, ali plan je zapravo puno veći, objediniti cijelu ovu regiju jugoistočne Europe sa pojedinačnim ETF-ovima koji su fokusirani na određenu zemlju, a danas sutra i sa regionalnim ETF-ovima koji će objedinjavati više zemalja u jednu i zapravo to sve staviti na tržište kako ovih svih regionalnih zemalja, tako i na tržište zapadne Europe da bi zapravo što šira baza investitora mogla pristupiti tim investicijskim temama i na što jednostavniji način. Znači naša ideja je da zapravo da li koristite lokalnog brokera, da li koristite nekog međunarodnog brokera, da li koristite neku međunarodnu platformu, da zapravo bude potpuno svejedno i da zapravo u svakom trenutku relativno jednostavno možete doći do izloženosti nekim od ovih tržišta jednako lako kao što to možete za S&P ili za nekakav DAX ili Eurostox. Eto, toliko od mene i hvala još jednom na pozivu.